Radojki Despot je sin jedinac Milovan poginuo na Bihaćkom ratištu u novembru 1994. Nakon mjesec dana rodila je se unuka. Snaha i unuka žive u Srbiji i obiđuje kad god imaju priliku. Živi sama, pomoć i pažnja koju dobija od organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora joj, kako kaže, mnogo znači. 4. novembra. A mala se rodila poslije mjesec četiri dana njegove sahrane. Kad je pošao, kaže, javite mi. Ako bi se on kao zabavio. S tim da je samo prenoćio i poginuo. I kad je 9 mjeseci bilo malo i mi smo izbjegli 1 sat noći. Nju nosimo, bateriju sna nosi i tako. Napatli se od svega i svačega. Posjeta i uručivanje pomoći je imalo za cilj da se Radojki Despot pomogne u liječenju. Imamo te fondove svaki mjesec. Ima negdje gdje je negdje lakše, recimo do 100 maraka i do 200 maraka, 300, zavisi sve od bolesti i koliko troše tih lijekova. Na području Prijedora je 936 poginulih boraca tokom minulog odbrambeno-otadžbinskog rata.